Roditelji se često zapitaju kakve kućne znanstvene pokuse mogu pokazati djeci. Na internetu možete pronaći mnoštvo sugestija, ali pritom često s previše pojednostavljenim objašnjenjima znanstvenih koncepata iza pokusa. Stoga, puno bolje posvetiti više pažnje detaljima u pokusu, jer prividno jednostavni kućni pokusi skrivaju vrlo zabavne detalje iza kojih se krije kompleksna znanost. Na primjer, sigurno ste se već poigrali s paprom na površini vode koji se naglo pokrene kada mu dodate kap deterdženta. Objašnjenja uglavnom budu vrlo štura i spominju promjene u sili površinske napetosti. Međutim, niti je površinska napetost jednostavan koncept za shvatiti, a niti se lako shvati zašto se papir miče. Pojava kod koje dolazi do gibanja tekućine zbog razlika u površinskoj napetosti naziva se Marangoni efekt. Jedan atraktivni pokus koji se temelji na tom efektu je tek relativno nedavno detaljnije znanstveno istražen. Sastoji se od ulja koje stavite u tanjur i kapnete mješavinu izopropanol alkohola i prehrambene boje koje je u biti obojana voda. Kap se počinje širiti, alkohol isparava, a isparavanje dovodi do promjena u površinskoj napetosti, što pak dovodi do gibanja tekućine. Na kraju ostane samo voda koja se odvaja u sitne kape. Ali tu nije kraj čudnim fenomenima kojima je uzrok površinska napetost. 1997. godine objavljen je znanstveni rad u prestižnom znanstvenom časopisu Nature, u kojem je objašnjeno zašto kap kave ostavlja prstenasti trag kad se usuši. To prividno jednostavno istraživanje otvorilo je čitavo novo područje istraživanja, ponašanje raznih kapi dok se suše, što je vrlo bitno za mnoge industrijske procese, ali i za fenomene u okolišu. Priču o tome kako se ponašaju kapi koje se suše možete i sami istraživati ostavljanjem kapi raznih tekućina na staklenoj površini. Pritom pomaže ako ih pogledate povećalom ili nekim priručnim mikroskopom. A jedno kraljevstvo komplicirane igre površinske napetosti i svjetla nalazi se u običnim mjehurićima sapunice. Ništa oko opne sapunice nije jednostavno za shvatiti. Oblik, boja, promjene boje i uzorci boja koje se stvaraju zbog gibanja tekućine po opni, svaki detalj je priča za sebe. Zbog svega toga je sila površinske napetosti u raznim varijantama predmet intenzivnih znanstvenih istraživanja. Zatim, jedna aktivnost koja se brzo može pretvoriti u zabavnu obsesiju je rast kristala. Počnite s najobičnijom soli i šećerom, ali onda si postavite izazov pravljenja monokristala od raznih drugih tvari. Monokristali traže znanje, vještinu i strpljivost. Vrlo brzo učit ćete puno toga o kemiji, fizici i matematici. Još jedna zabavna tema je zvuk. Zvuk je zapravo titranje tlaka zraka. Jedan način kako to titranje promatrati je da uzmete zvučnik, po mogućnosti bas, i stavite na njega izrezanu plastičnu flašu. Na nju stavite alufoliju ili plastičnu foliju. Na to nabacite mrvice, recimo stiropora, i pustite zvuk. Još zabavnije ako na foliju zalijepite sitno ogledalce i stavite da se od njega odbija laserska zraka. Na zidu će vam se pojaviti vrlo zanimljivi oblici koji otkrivaju matematiku titranja folije. Uz malo pažnje i vještine, na plastičnu foliju možete staviti obojanu vodu i promatrati kako se zvuk pretvara u valove. Bitno za djecu je da sve pokuse poprate svojim bilješkama, crtežima, skicama, tekstom, brojkama. Ta vještina bilježenja onog što vide biti će možda i najvažnija stvar koju će naučiti.